Bog moj mali, dobri minioni i dobrodošli u novi video. Danas radimo nešto posebno iz serije Šta je slatkog. Leni je danas, to jest sutra će Leni biti četvrti rođendan i ja radim rođendansku tortu. Već sam napravila, pogledajte ovo čokoladno carstvo, doslovno svi u kući sline za njom i da čekaju načet. Ostavit ću vam recept u opisu videa za ovu tortu, najjednostavnija čokoladna i najbolja čokoladna torta ikad. Sve što trebate napraviti je pomiješati suhe sa mokrim sastojcima, ispeći tri različita biskvita i spojiti svaki sloj sa kremom i dobijete savršenu troslojnu čokoladnu tortu koju ću ja sad prekriti sa fondantom. Nisam toliko o tome pričala na kanalu, mislim čak i uopće, ali fondant je bila moja velika, velika strast i ljubav. Prije sam radila za svačije rođendane torte prekrivene sa fondantom i fondant figurice, tako da za Lenin četvrti rođendan radimo tortu na zlatokosu, iako imamo kupljene Disneyve figure od zlatokose i malog Paskala. Sad ću vam pokazati kako da napravite oni pokrov i napravit ćemo još jedno malo žuto sunce. Počet ćemo sa miksanjem samog fondanta. Ostavit ću vam također link do recepta za fondant u opisu videa. Ja sam njega jedno 100 puta do sad pogledala, s jednoga svaki put idem provjeriti prije nego što ga radi, ne želim na pamet ništa raditi. Ja radim duplu dozu zato što je ovo velika torta kao što sami možete vidjeti. Trebam cijelu prekriti i još napraviti par figurica onako ukrasnih. Koristit ćemo se ljubičastom i žutom bojom za fondant. Tako da, ako ja ovo mogu napraviti, pretpostavljam da većina i vas može nešto prekrasno za bližnjega i nešto onako ekstra, nije samo obična torta, nego ima te neke figurice na sebi. Sastojke za fondant koje mišamo su margarin, želatina, šećer u prahu i med. Prvo smo stavili dvije žlice meda u tavu i lagano ćemo ih otopiti da med ne postane skroz tekuć. I nakon toga ćemo dodati 100 g margarina. Nakon što se cijeli margarin otopija, ugasit ćemo plin. Dodat ćemo našu želatinu koju smo prije toga stavili da nabubri u vodi. Nastavljamo miješati sve dok se želatina u potpunosti ne otopi, a to ćemo najbolje znati tako što ćemo lagano nagniti sa strane teču i vidjeti je li ostalo kakvih mjehurića. Kad smo napravili ovu smjesu, dodat ćemo u veliku zdjelu kil cukra. Za početak ćemo staviti pola i dodat ćemo ovu rastopljenu smjesu meda, margarina i želatine. Mišate sve dok postane nemoguće više mišati u zdjeli sa žlicom i onda ćete smjesu izbaciti vanka na čistu podlogu gdje ćemo onda zamišati boje u fondant. Sigurno ćete pitati gdje kupujem boje. Meni su najbolje boje u tubicama i to ne mislim one što imate kupiti u bilo kojem dućanu, nego ove profesionalne. Ovo je marka Ambra i te su mi do sad bile najbolje, najviše imaju koncentracije bojila u sebi. Isto tako ako možete doći do boja u prahu, one su mi jednako kvalitetne. Ja sam sve kupila u Splitu u Zenita, za ostale gradove ne znam, ali sam sigurna ako Split kao veliki grad ima specijaliziran dućan za slastice, onda sigurno ima i Zagreb, i Rijeka, Osijek i ostali veći gradovi. Kao i Beograd i Sarajevo. Ok, sada ćemo lagano izbaciti našu smjesu na podlogu. Fondant je definitivno materijal sa koji se možete masu zabavljati. Recimo, možete dici reći da vam pomognu jer ima tu konzistenciju plastelina, tako da se možete i zabaviti dok ga mjesite. Isto tako bih rekla da budete strpljivi sa njim, zato što ja nisam iz prve naučila kako radi s njim. Pročitala sam neke tips and tricks, recimo ne smijete ga vlažiti jer će se brzo stisniti, to je postat će krut. I ne smijete previše cukra dodati jer će isto tako prebrzo postati krut. Tako da laganini, malo po malo dodajete cukra i prije nego što dodam sav šećer do one konzistencije do koje želim da mi bude fondant, ja ubacim bojilo. Znači ovo su vam za ovanje količina za duplu dozu. Sad ću je razdvojiti, odnosno jedan mali dio ću staviti sa strane za žutu boju jer će to biti sunce i pletenica, a ovaj ostatak ću obojati u ljubičasto i to će biti pokrov za cijelu tortu. Što se tiče samih figurica, mi smo odlučili ovaj put, pošto je Lenina Nobe ili Vanganone, kupila je Disneyve figurice na zlatokosu, to da ćemo njih staviti na vrh torte, a poslije će se moći igrati s njima, to su full kvalitetne figurice, tako da će i joj raspoložiti jer je to ujedno i poklon za rođendan. Mimi. Mamo, pape spava! Mimi jesimo. Viš da je živčan, mama. Mimi jesimo, ocijeli.
Ne vidiš se. Nakon što izmijesite svoj fondant, on treba ima biti ovakve konzistencije, odnosno vidite kao se lipo svi oblici mogu raditi na njemu. Sad ćemo ga razvući sa lazanjuron ili valjkon ili kao se pape kaže na bosanski oklagion. Ispod ću staviti pek papir tako da mi se ne lipi za podlogu, nego ću ga moći samo prevrniti i staviti na tortu. One eternity later. Ovo mi je promjer torte i moram paziti da mi sa strane ima otprilike ovoliko visine, tako da ću ga još samo malo razvući. Sad slijedi najteži dio, a to je prijenos fondanta na tortu. Još jedna napomena, možete ovo napraviti normalno bilo koju tortu koju ga radite, ali ne smijete na biskvit, znači treba biti neka krema od masla ili nečega što ima lipu konzistenciju na koju može lipo stati fondant. Sve dijelove izravnati prema dole. I to ćemo najbolje napraviti tako da držimo donji dio i lagamo pritišćemo prema dole. Tako da ne bude nikakvih malih volančića i sličnih nestašluka. Cilj je da se ne vidi što je unutra. Znači, ne znaš što te čeka vanilija torta, voćna torta, ne znaš uopće što te čeka. Vidite da ovdje nisam totalno mjesila jednoliko boju, tako da ovdje se malo ističe, ali mislim da ću prije toga staviti jedno sunce, tako da se neće primijetiti ta nesavršenost. Čak i neki me malo lipar izlako, onako neki akril ili vodena boja. Uglavnom sljedeći korak koji ću napraviti je sa ovi sa strane fondanta što sam ga ostavila umišati malo žute boje. Od toga ćemo izrezati jedan krug i sa nožićem napraviti zrake od sunca. Krajte sa fondantom, trebate uvijek paziti da vam je podloga super, super čista. Jer ako nije, doslovno evo da je meni ovdje ostalo na podlozi malo ljubičaste boje, već se pomiša s ovim žutim, to je već ono kraj, ne treba mi ljubičasto sunce. Osim sunca, od ovoga ćemo napraviti i pletenice. Jednu veliku pletenicu ću staviti po obrubu ove torte, tako da se ne vide ove nesavršenosti, koje realno i profesionalni kuhari sakrivaju s nekim perlicama i sličnim stvarima, tako da je to standardna stvar. Dokle god vam fondant sam od sebe ovako pada prema dole, to znači da treba još cukra da ga učvrsti, da ga možete što bolje oblikovati. Što se tiče ljepila, fondant vas se lipi na foru vode, odnosno sad ćemo ovdje samo kapljicu vode i na to staviti ovo i to se odmah zalipi. To jest ne odmah, ali treba ono nekih urovrmina da se osuši i zalipi. I ni slučajno previše vode jer će vam se doslovno cijeli fondant razlijedati. Ishijala sam u obliku papirića male zrake po kojima ću crtati, odnosno jednu veliku i jednu malu, tako da znam da će više, manje, bar otprilike biti iste. Dodajem malo vode na vanjski plašt i sad ću na to dodati pletenicu. Ok, minioni, prvi dio stadija torte je završen, odnosno napravila sam plašt. Imamo ovdje prekrasno sjajeće sunce i obod od pletenice, ne znam, možete vidjeti, a uglavnom tu je, sve ću vam pokazati sad u close-upu. Stavit ćemo dvije figurice, odelipe lanterne i natpis Lena i srce, naravno. Dodat ćemo još par svjetića, to ćemo se vam preći sutra, samo sad prije rođendana, sad trebamo ovo da se stisne, a ja ću vas sad ostaviti sa montiranom slikom sa Leninog rođendana. Nadam se da vam se svidio ovaj video, kao ne zaboravite ga like, chat i subscribe, i ako imate bilo kakva pitanja sa koja vam mogu pomoć u vezi ovog recepta, slobodno ih ostavite u komentarima, potrudit ću se odgovoriti na sve njih. Ljubim vas! Mua!